Uopće mi dogodilo nevrijeme epskih razmjera koje ne pamte ni najstariji stanovnici našega grada. Praktički bio poplavljen centar grada, a na ulicama je vladao popriličan kaos. Najgore što se desilo je da je izgubljen jedan ljudski život i ja ovom prilikom izražavam sućut obitelji tragično preminulog muškarca za kojeg policija još uvijek utvrđuje identitet. Zahvaljujem naravno svim službama koje su intervenirale, imaju neprospavanu noć iza sebe, vode koje su nastale, ispumpavali podrumske prostorije i intervenirali na jako puno lokacija u Rijeci. Tu je s nama i zapovjednik javne vatrogasne postrojbe, gospodin Kinko Mace, koji će kasnije detaljnije izvijestiti o svim intervencijama koje su vatrogasci imali kroz noć. Nove količine oborina danas, tako da pozivam sve one koje ne moraju nužno ići u grad da ostanu u svojim domovima, ako naravno padali ne budu takve da se ponovi scenarij od noćasno žena u proteklom vremenu. Danas bi to trebalo prema najavama biti negdje oko 100 litara i očekujem da ne bi trebalo biti većih problema. Tako sam i sa županom i sa rektoricom i sa svim predstavnicima naših komunalnih poduzeća. Svi oni su na terenu i otklanjaju posljedice. Nakon ove presice i posjetiti i vidjeti kako je stanje na terenu.